Želim svima dobar dan. Zahvaljujem ovdje prisutne, pogotovo gospodina gradonačelnika, gospodina Matića koji me je pozvao, gospodina Novotnija, Ines. To su ljudi koje ja poznam. Inače sam obrtnica, imam obrt na Mališnici, mali vrt, fruterija. Bavimo se voćem i povrćem i imamo jedan mali catering gdje spremamo zdrave obroke. Nastavimo uvijek imati domaće namirnice, sezonskog porijekla, po mogućnosti direktnog proizvođača. I svakako podržavam zelenu listu, s obzirom da vidim ovdje jednu budućnost boljeg razvoja povezivanja između potrošača, proizvođača i prodavača i svakako radi velike brige prema kućnim ljubimcima. Inače i sami smo dosta aktivni u zajednici, kako smo prošle godine organizirali peticiju na Mališnici, skupili smo jako puno potpisa za gradnju psijećeg parka koji je počeo. Tom prilikom zahvaljujem gospodinu gradonačelniku i želim svu sreću u daljem razvoju, u daljem bogaćenju s novim članovima, gdje ćemo se svakako truditi da im mi pomognemo. I tako to. Gospođo